U memorijalnom centru Kamičani kod Prijedora klanjana je dženaza i obavljen ukop 16 prijedorskih žrtava ubijenih prije 30 godina. Riječ je uglavnom o nekompletnim posmrtnim ostacima pronađenim u više masovnih grobnica. Izvještava Amina Zornić. Završena je kolektivna dženaza za 16 žrtava. Na hiljade ljudi bilo je danas ovdje u Kamičanima kod Prijedora gdje je obavljen ukop žrtava i obilježen 20. juli kao dan sjećanja na žrtve Prijedora. 16 porodica danas je nakon 30 godina od zločina dostojno su klanjali dženazu, ukopali svoje najmilije i ispratili ih na vječna boravišta, na mjesta gdje će im konačno moći doći, položiti cvijeće i pomoliti se. To je jedino i minimalno olakšanje za porodice koje su danas ovdje u Kamičanima u Kozarcu oplakivali svoje najmilije. Izgubili su i 92. godine, a danas su se susreli s njima u zelenim tabutima prekrivenim zastavom Bosne i Hercegovine nakon 30 godina traganja za njihovim kostima. Tu nije bilo puno riječi, samo suze i pitanje zašto su ubijeni nevini ljudi, muškarci, mladići, djeca. Nismo se ni pozdravili čak. Razišli smo se nekako i on je ostao kod kuće, ja sam otišao malo u šumu i tako. Ja sam uspio da pređem. Nisam uspio, ali nisam ubijen. On je prošao sve logore te, ja sam samo bio dva logora i onda sam pušten. Pogledajte koliko još ima ovdje po Kozarcu, ova krvava polja ovdje, koliko ima. A neće komšija prolazi i neće da kaže gdje je ukopano. E to je to najveće žalost što oni kažu, eto, suživot. Možda će živjeti zajedno. Ja nisam protiv toga. Ali ne kaže gdje je ubijeno dijete ukopano, gdje je moj brat ukopano. Pitanje na koje ni danas nema odgovora, 30 godina od masovnih ubijanja i predorskih logora, gdje su tijela više od 600 predorčana? Najsuroviji dokaz namjere etničkog čišćenja u općini Predor je grobnica Tomašica, gdje je 2013. godine na dubini od 12 metara pronađeno 400 tijela ubijenih predorčana. Porodice žrtava tvrde informacije o masovnim grobnicama nalaze se među njihovim komšijama. Te informacije, kažu, su jedine koje će donijeti smiraj. Zločin u dolini Sane, po mom dubokom uvjerenju, ima sve elemente genocida. U Prijedoru ovdje je ubijeno nedužnih 3176 civila. Nažalost, međunarodni i domaći sudovi koji su sudili, utvrdili su elemente samo zločina protiv čovječnosti. Ali moramo nastaviti sa borbom za istinu, sa borbom za pravdu, jer ogroman broj onih koji su učestvovali u izvršenju ovog stravičnog zločina nije došao pred lice pravde. Kamičani u Kozarcu su najveće šehidsko mezarje poslije Potočara u Srebrenici. Zbog razmjera zločina u Predoru, zbog broja žrtava, zbog broja onih koji nisu nađeni, danas je predstavljeno idejno rješenje za memorijalni centar Kamičani koji će se graditi uskoro na ovom mjestu u spomen žrtvama kao trajno mjesto koje će posjećati i upozoravati na zločine koji su se desili u Predoru. Da se ne zaborave logori, Trnopolje, Omarska, Keraterm, da se ne zaborave Koričinske stijene, grobnica Tomašica, Jakarina Kosa, da se ne zaboravi 3000 ubijenih ljudi pronađenih u 73 masovne i premještane grobnice.